Dobrodošli. Danas ćemo zajedno istražiti jednostavan kućni prikaz neizmjenčenih prekidača na ploči s dodatnom utičnicom. Ovo je tipičan prikaz onoga što možete naći u našim kućama, a mi ćemo korak po korak pokazati kako se spajaju prekidači. Dakle, krenimo i otkrijemo kako to izgleda u praksi. Prije nego i što počnemo, mislim da nam je najbitnije da shvatimo i zašto nam služe neizmjenčeni prekidači. Neizmjenčeni prekidači inače imaju jako važnu ulogu u našim kućama. Navest ćemo jedan primjer, na primjer stepenica. Kada imamo stepenice i mrak je i hoćemo sad upalimo svjetlo da bi mogli da siđemo na stepenice ili da se popnemo u stepenice, na prvom spratu ili na drugom ćemo imati prekidač. Sad, ako nam nije neizmjenčeni prekidač, ako imamo jedan, morali bi se stalno dole vraćati da bi ugasili to svjetlo i to iskreno nema smisla. Ali uz pomoć neizmjenčenih prekidača imamo ih na dva mjesta, na drugom spratu i na prvom spratu, gdje možemo ili na prvom ili na drugom paliti ili gasiti to svjetlo. Uglavnom u ovom projektu smo koristili jednu razvodnu kutiju, naš distributivni mjerni ormarić, jedan prekidač, kabel 3x1,5 i kabel 3x2,5, dvije bakrene sastavnice, jednu DIN šinu, dva automatska osigurača 16B i 10B, jednu utičnicu, razvodnu kutiju FI78, vrijedne stezaljke, dva neizmjenčena prekidača, jedno grlo, jednu sijalicu, jedan utikač, jednu bijelu LED diodu i jednu plavu LED diodu, dva otpornika od 470 ohma. Znači, uglavnom što smo ovdje na početku radili, kao što možete vidjeti, na početku imamo tu razvodnu kutiju u kojoj će se nalaziti naša baterija od 9V, jer ne bi se trebalo igrati sa 220V na ovakvim projektima, pošto su naše žice hajmo reći i gole, pa može doći do lakog strujnog udara, a ne bi voljeli to da sebi dozvolimo. Uglavnom, ta kutija nam predstavlja naš distributivni mjerni ormarić, kao što smo rekli na početku ovog videa. Rekli smo da se unutra nalazi 9V baterija, tu će se na vrhu kasnije biti jedan prekidač. Onda vidimo dvije bakrene sabirnice na kojima su povezani uzemljenje i nula. Uzemljenje je na prvoj, znači žuto-zelena, na drugoj je plava, to je nula, i kasnije ćemo staviti našu fazu na naše osigurače. Kao što možemo da vidimo, uzeli smo našu DIN šinu na koju se postavljaju osigurači i sad ćemo tu DIN šinu zašrafiti za našu ploču, gdje ćemo staviti dva osigurača, B10 koji ide na sijalice i naše neizmjenčene prekidače i B16 koji će ići na našu utičnicu. Sad, nakon postavljanja naših osigurača, uzet ćemo žicu 3x2,5 koja će ići na našu utičnicu. Znači, počet ćemo prvo od utičnice, pošto smatram da nam je to malo lakše razumjeti i malo lakše uraditi. Tako da uzemljenje stavljamo na bakrenu sabirnicu
našu prvu bakrenu sabirnicu gdje se nalazi uzemljenje, a našu nulu na bakrenu sabirnicu od nuli, te ćemo fazu staviti na naš osigurač B16. Sada ćemo povezati našu utičnicu na fazu, nulu i uzemljenje i zašrafiti za našu ploču. Uvijek moramo paziti kako vežemo utičnicu. Ono što još trebamo da upamtimo jeste da kod utičnice uvijek trebamo da pazimo koja nam je koja boja kabla. Znači faza nam uvijek mora biti smeđa, plava nam uvijek mora biti nula i uzemljenje nam mora uvijek biti žuto-zelena. Kod naših prekidača inače neće uvijek biti to situacija, nego će biti neka žuto-zelena faza ili tako dalje, nije toliko bitno uopšte kod toga. Ali kod naših utičnica i sijalica to je obavezno da bude tako. Sada kada smo završili sa našom utičnicom, uzmamo kabel 3 puta 1,5 i gledamo kako ćemo ga postaviti da bude to sve fino i složeno. Sada nakon postavljanja naše razvodne kutije i našeg glavnog provodnika postavit ćemo naše grlo gdje se držimo zakona da uvijek, to jest nije neki zakon nego neko pravilo radi naše zaštite, da uvijek nulu stavljamo sa strane grla, a fazu dole u sredinu, zato što ako stavimo sa strane fazu može da dođe do lakog strujnog udara ako slučajno stavimo prst u naše grlo. Sada nakon svega toga uzmamo još kabla 3 puta 1,5 za naša dva neizmjenična prekidača, gdje gledamo sve da bude fino i uredno. Znači uglavnom ja sam se u ovom videu ovom šemom pratio sam ovu šemu kako da spojim dva neizmjenična prekidača. Kao što znamo, kao što smo već rekli, nulu trebamo uvijek da spajamo odmah na našu sijalicu, to je neko pravilo, a sa fazom se, ajmo reći, igramo, prekidamo je. Znači naša glavna faza koja dolazi na prvi neizmjenični prekidač dolazi i ono što trebamo da zapamtimo jeste da uvijek na prvi neizmjenični prekidač na kojim dolazi faza ulazi jedna faza, izlazi dvije, a na drugom ulazi dvije faze, izlazi jedna. A ovaj drugi neizmjenični prekidač je naš glavni neizmjenični prekidač. Zašto? Zato što je njegova faza povezana na sijalicu, na našu sijalicu, naš potrošač. Dakle, ono nešto što nam je, i ja pored toga isto imamo jednu razvodnu kutiju koju smo spojili sa te kablove. Pored toga nešto najvažnije što trebamo i da zapamtimo, što nam treba biti najjasniji, jesu ovaj ovdje dio, hajmo reći, klackalca. U zavisnosti od položaja našeg neizmjeničnog prekidača od toga zavisi ova kao klackalca. Da li smo mi pritisnuli sad prekidač prema gore pa da nam bude ova klackalca gore ili dole. I tako uglavnom i prekidamo ovaj strujni krug, isto tako i na drugom. Kao što vidimo sada, naši prekidači su oba dva pritisnuta prema gore, što znači da će naša struja upravo prolaziti kroz ovaj provodnik i ići do naše sijalice gdje će se i ona upaliti. Na primjer, sada da je ovaj ovdje neizmjenični prekidač prema dole,
bio bi ugašen strujni krug, ili da je ovaj prema dole, isto bi bio ugašen, bio bi prekinut strujni krug. Tako da naša sijalca ne bi sijala. U našem slučaju fazu smo stavili na lijevi prekidač, a faza nam je smeđe boje, te smo na lijevu stranu od našeg prvog prekidača stavili žuto-zeleni provodnik, na desnu plavi provodnik i na drugi prekidač isto tako. Te smo fazu odveli, to jest smeđi provodnik na našu sijalcu. Ovdje sam upravo uzeo jednu rijednu stezaljku i odmah povezao glavnu nulu sa našom sijalcom zapravo, i odvojio sam je namjerno od drugih rijednih stezaljki da bi se vidjelo to da je kao da odmah ide na nulu, da nije povezano sa našim neizmjeničnim prekidačima. Znači ovdje sam uglavnom odvojio upravo 4 linije sabrnice, gdje će na početku da bude naša ulazna faza koja će ići na naš prvi neizmjenični prekidač, i na kraju će biti naša glavna faza koja će ići na naše grlo, to je našu sijalcu, i u sredini će se povezati dva provodnika koja zapravo provodi tu struju zavisno od položaja naših prekidača. Upravo ovdje ćemo uzeti našu bateriju i povezati je, i upravo uzeti naš voltmetar i upaliti ga na istosmjerni napon, gdje ćemo prvo provjeriti napon na početku, to jest povezat ćemo naš plus na dio od našeg osigurača, naš minus na nulu, gdje će nam prikazati 9 V. Nakon toga što smo sigurni da nam radi, podignut ćemo osigurač i upravo isprobati na našem grilu da li uopšte dobivamo taj napon od 9 V kada prekidamo naše neizmjenične prekidače, gdje i dobivamo napon.
Ovdje sam isto primijetio da sam bio pogrešno povezao našu fazu i nulu, pa sam je i kasnije promijenio, ali to nažalost nisam snimio. I ovdje isto ćemo upaliti naš osigurač za našu utičnicu gdje ćemo isto dobiti 9V istosmjernog napona i to bi bilo to. Ovdje sam i upravo uzeo naš prekidač i spojio ga na našu bateriju od 9V da bi mogli prekidati naš strujni krug na početku gdje se nalazi naša baterija od 9V. Ovdje sam još samo još jednom brzinski provjerio da li sve radi nakon što sam dodao ovaj prekidač. Znači, ovdje možemo vidjeti naš DIY kućni projekat, znači neizmjenčnih prekidača, jedne utičnice koji smo završili. Znači, sada ću vam ja malo proći kroz ovaj projekat, ako niste pogledali čitav video, da vam malo bude jasniji, a i ako ste pogledali čitav video, ja vam preporučujem da pogledate i ovaj dio. Znači, na početku imamo jednu kutiju koja nam predstavlja distributivni mjerni ormarić. Znači, unutra se nalazi baterija od 9V radi naše sigurnosti, jer se ne bi trebalo zezati sa 220V u ovakvim projektima, jer bi došlo lagano do strujnog udara, jer su žice, hajmo reći, i gole, pa može doći do strujnog udara, ali na 9V ne može. Nakon toga imamo dvije bakrene sabrnice na kojoj se nalazi, na kojoj je uzemljenje, na ovo lijevo, znači žuto zelena nam je uzemljenje, plava nam je nula, a smeđa nam je faza. Onda imamo dva automatska osigurača. Jedan je B10, jedan je B16, znači B10 koristimo za sjelicu i za naša dva neizmjenčna prekidača, a B16 koristimo za našu utičnicu. Znači, ovi automatski osigurači su smješteni na džinšinu. Kablove koji smo koristili, znači na utičnicu, nju ćemo prvu, pošto ona možda najlakše za shvatiti. Znači, faza na osiguraču i dolazi faza nula i uzemljenje na utičnicu i sve je to fino povezano. Znači, nakon nje imamo našu glavnu, što je vezano za ovaj, znači našu glavnu što trebamo najviše razumjeti. Znači, imamo jednu na početku razumnu kutiju Fi 78 u kojoj je sve spojeno, naša znači sijalica i naši prekidači, naša dva neizmjenčna prekidača. Možete se malo nazad vratiti u video, tu sam objašnjavao kako možemo da spojimo ova dva neizmjenčna prekidača i našu sjelicu, kako to treba da radi. I sjelica isto, uzeli smo jednu koja je radila just 20V, pa smo samo zamijenili, stavili jednu LED diodu, jedan otpornik od 480 ohma na njegovu anodu, da bi mogao da radi na 9V, jer inače bi on pregorio bez otpornika. Tako da možemo da pokažemo, pošto smo sad kroz čitav ovaj projekat prošli, možemo da pokažemo kako i radi. Znači, prvo ćemo upaliti ovdje prekidač, možemo vidjeti da sjelica neće ništa ni paliti ni gaz, zato što naš osigurač nije podignut. Sad kako smo ga podigli, radi sjelicom. Znači, sada kada ovdje bilo koji možemo uzeti prekidač i da pritisnemo na njega, ugasit će se.
Na primjer sad ovaj upali se ili se ugasi. I sve tako. Dobro. Sada da vidimo da nam radi utičnica, znači ovu utičnicu možemo provjeriti sa voltmetrom. Da vidimo da dolazi stvarno 9 volti na njega ili sa našim jednim primjerom gdje ima utikač i jedna LED dioda isto na njegovom nodu se nalazi otpornik od 470 ohma radi zaštite od naše baterije 9 V jer bi isto LED dioda izgorila. Znači prvo možemo ovaj utikač staviti u utičnicu i vidjeti da ne radi sijalica. Zašto? Jer nismo podigli osigurač. Sve kad ga podignemo sijalica radi. I to je to bilo, znači i ova vamo isto radi. I to je to od našeg projekta. Nadam se da vam se svidio ovaj projekat i da ste razumjeli kako šta radi. I da ćemo se vidjeti u sljedećim videima. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite like, subscribe.